Čuješ, ja mislim da nije važno što ti misliš, uopće nije važno što misliš, a nije važno ni što ja mislim o ovoj temi. Važno je što kažu brojke, što kaže statistika, što kaže analitika, što kažu čartovi, mi ovdje volimo reći crno na bijelo. I zato ćemo se sada baviti ovom kratkom temom. Inače, ako te zanima kripto, bitcoin, kriptovalute, cijela ta priča, ovo će biti luda godina i svakako te pozivam od srca. Pretplati se na ovaj kanal ako još nisi. Uključi zvonce kad imate uključeno zvonce, uvijek dobivate obavijest kad izađe novi video. U kripto svijetu imate obavijest na vrijeme znači zaraditi lijepe novce, a biti član kanala, e onda znači zaraditi opake novce. Tako da ako niste učlanite se u kanal, evo i taman baš sad dok ovo snimamo jedan projekt nam ide prema all time high rezultatu u svega par tjedana od kad smo ga na kanalu iskopali. Tako da ispratite i taj dio kanala, a ja sad idem na temu banke, kriptovalute, da li je ovo udarat za banke ili nije udarat za banke. Da li se pretače sada da li sve odlazi na stranu kripta, da li su banke na udaru i čekali nas jedan egzodus. Pričali smo o tome prije par dana nove generacije, stare generacije. Vaše roditelje će teško neko natjerati i uvjeriti i reći im da je Bitcoin budućnost, da je Bitcoin nešto što dolazi i tako dalje. Međutim, nove generacije, generacije koje imaju nešto što se zove smartphone, e te generacije drugačije razmišljaju te generacije razmišljaju malo više svojom glavom i prošla su ona, vre, ona vremena kad su se mišljenja stjecala u večernjim vijestima i što je pisalo u režimskim novinama danas svatko misli za sebe tako da je baš ovo sad što ću vam pokazati možda rezultat tog promišljanja u kojem svatko misli za sebe idemo pogledati ljudi moji što se to dogodilo i što znači ovaj ovdje chart ovih dana ovo vam je, dragi moji prijatelji, aplikacije koje su skinute sa, uh, sa, sa interneta, znači sa, na Androide i na Iphone. -e. Mi imamo eksploziju, eksploziju znači uh, skidanja voleta i kripto exchange, znači i kripto mjenjašnica, eksploziju. Pogledajte vi kako je plava linija eksplodirala. Imamo znači ovo zeleno su znači digitalne banke, to vam je Revolut, to je N21, to je Nubank, to su mnoge digitalne banke na svijetu. A ovo vam je vamo crno, to su tradicionalne banke. Kao što vidite, tradicionalne banke u ovoj priči stoje najgore i ono što je zanimljivo vamo s početka kad gledamo koliko su ove downloadi ovih kripto stvari nadmašili i nadjačali tradicionalno bankarstvo i brojke nam sve govore. Ljudi downloadaju, ljudi skidaju. Recimo, mnogo mojih gledatelja je ovih dana na svoj mobitel downloadalo Tangen Wallet i naručilo si doma da im dođe ovaj brutalni uh, Tangen, uh, Tangen Wallet, ova kartica. Jednostavno, kad na svoj mobitel prislane karticu, tako im se odključava ovaj novčanik. A ništa nije na kartici, ništa nije na aplikaciji, kao kod leđera, sve stoji na bloku. Brutalna, brutalna stvar. I zato ako još niste, nabavite si kripto novčanik. 10% popusta uz kod kripto teme, link je u opisu, a ja idem snimati sljedeći video za vas. Imam jako puno vijesti i bit će dobro da se družimo i malo kasnije. Vidimo se.